James Allen, 18. studenoga. Zakon kaže da će srce biti pročišćeno, obnovljen, a cijelo se biće pokoriti ljubavi sve dok sebstvo ne umre, a ljubav bude sve u svemu. Vladavina zakona, vladavina je ljubavi. Ljubav dočekuje sve i nikog ne odbija. Možeš zahtijevati ljubav i stupiti u nju sad, jer ona je nasljeđe svih nas. Prekrasne li istine, da čovjek može sad preuzeti svoje božansko nasljeđe i stupiti u kraljevstvo Božje. Žalosne li zablude, kad ga čovjek odbacuje zbog samoljublja. Pokoravanje vlastitim sebičnim sklonostima znači navući na sebe dušu oblake boli i žalosti koje zasjenjuju svjetlost istine. Znači zatvoriti se svoj pravoj blagoslovljenosti, jer kako čovjek sije, tako će i žeti. Nema veće slobode od potpune pokornosti zakonu bića. Moralni svemir odražava se i čuva savršenom ravnotežom svojih dijelova.